U 2017. godinu prijedorski vatrogasci ušli su radno. Po riječima Nebojše Miljuša, starješine teritorijalne vatrogasne jedinice Prijedor, najčešće intervencije u ovo doba godine su na gašenju zapaljenih dimnjaka. Takvih je bilo 7 od 1. januara, 2 su bile na građevinskim objektima i 2 na saobraćajnim sredstvima. Nešto što želim da apelujem za naše sugrađane, to je da obrate opet pažnju na čišćenje dimnjaka, na redovno održavanje dimovodnih kanala, na režima loženja. Iako su jako niske temperature, moraju da budu svjesni da se ne može peć naložiti sa mnogo goriva, gdje onda postoji mogućnost razvijanja visoke temperature. Miljuš je dodao da i vjetrovi koji su ovih dana pogodili Prijedor mogu dovesti do prekida protoka vazduha u dimnjacima. Ekstremno niske temperature mnoge građane natjerale su da prostorije zagrijavaju i električnim grijalicama, što može biti potencijalno opasno. Apeli građanima da obrate pažnju oko električnih instalacija, odnosno ako uzimaju neke nove uređaje da to dobro provjere, jer imali smo, evo oko nove godine imali smo jedan požar uljnog radijatora ovdje u blizini nas, koji je nov, koji je kupljen, pretpostavka je znači da je od njega krenuo požar. Ove neuobičajeno niske temperature koje su ovih dana pogodile cijeli Balkan nisu stvorile dodatni posao prijedorskim vatrogascima, ali nizak vodostaj i suvo vrijeme jesu. Jedino što imamo recimo česte pozive za dovoz vode, pogotovo za ruralna područja gdje se stanovnici napajaju iz bunara. Ono na šta bi građani trebali da obrate pažnju jeste da ugase pepeo prije nego što ga odlože, kako ne bi došlo do požara u kontejnerima. Također, građani treba da izbjegavaju bilo kakvo klizanje ili kretanje po zaleđenim vodenim površinama, kako ne bi doveli u opasnost svoj i živote drugih.